Zašto volim HKS? Volim HKS zato što je komunikacija s profesorima odlična, atmosfera za rad skroz opuštena. HKS volim zato što me drži na granici ludila i na taj način potiče moju odgovornost. Volim odjel za povijest jer nas profesori potiču na kritičko razmišljanje i pružaju nam mogućnost za stručno usavršavanje. Volim HKS zato što sam zahvaljujući njemu postala bolja osoba, naučila sam više cijeniti male stvari i dobre ljude oko sebe. Volim zato jer osjećam zajedništvo svih studenata i svih zaposlenih na sveučilištu. Volim ga jer mi pruža uvjete za profesionalni razvoj kakve mogu samo poželjeti, čak i u ovim kriznim vremenima. Pa volim HKS zbog brojnih događaja koje organizira tijekom cijele akademske godine, a pogotovo volim svoj odjel za povijest koji ove godine slavi 10. obljetnicu postojanja, gdje su profesori uvijek pristupačni i uvijek nam nude brojne sadržaje i izvan okvira akademske zajednice. Zato jer nas profesori uče svjetlu istine. Ne samo zbog reda i discipline koje vladaju, već zbog kvalitetne suradnje s profesorima, zbog njihovih savjeta koje nam pružaju s najboljom namjerom. Moje sveučilište je moja mala zajednica, mala obitelj koja nas sve motivira i gura naprijed. Volim HKS i odjel za povijest zbog prijateljski nastrojenih profesora koji su uvijek spremni pomoći studentima, te zbog diplomskog studija koji mi omogućava usavršavanje u dijelu povijesti koji me posebno zanima, a to je suvremena povijest. Volim HKS jer je mala sveučilišna zajednica, ali velika obitelj, a najdražem odjelu i najstarijem odjelu za 10. rođendan želim da bude i ostane bedem i zaglavni kamen hrvatske historiografije.